Tog obrazovanja niko ne kreće. Tako da, vani smo. Vani smo. Dobar dan. U novoj epizodi Pametnih ljudi, gost nam je konačno, mogu reći konačno, Siniša Golov. Siniša, hvala ti si došao, drago mi da se napokon vidimo. Dugo smo se nekak dogovarali, nazivali, jako puno posla imaš, ali razumijem. Morala se, evo, globalna kriza dogoditi pa da nađemo vremena. Da, morala se dogoditi, nažalost, korona. Siniša je ravnatelj Međimurske prirode, to je javna ustanova za zaštitu prirode. Pa ne sam za početak, ko je to priroda i ko je to stvari štiti neka javna ustanova za zaštitu prirode? Ko je to razina zaštite? I... Koji je koncept, di je opća ideja i tako dalje? Je, želim se to opće dela. Pa ljudi najčešće percipiraju nacionalne parkove, u zadnje vrijeme i parkove prirode, kao prostor gdje se štiti najvrednija priroda. I to je istina, to su znači zaštićena područja od nacionalnog, neka čak i međunarodnog značaja. Međutim, priroda, znamo, ne pozna granice i nije priroda samo ono što je čovjek definirao zakonom o zaštiti prirode, nego svugdje u svijetu postoji vrijedna priroda, samo je pitanje koliko je ona percipirana, doživljena, koliko je uspjela preživjeti od početka ere industrijske revolucije do danas i koliko je imala sreće da bude naprosto službeno zaštićena, sad opet po tom zakonu o zaštiti prirode, koji velim, ne uvjetuje to da priroda postoji, priroda je sve oko nas, ali uvjetuje promišljanje o tome da li će nešto biti zaštićeno, da li je vrijedno zaštite i da li će se ta zaštita na službenim razinama dogoditi. 1872. Yellowstone, prvi nacionalni park na svijetu, od toga je sve počelo, iako ta ideja u Yellowstonu nije bila ideja nacionalnog parka kakvu danas poznajemo, jer na ulaz u nacionalni park Yellowstone je u kamenu isklesano for the enjoyment and benefit of the people, znači na korištenje, radost, dobrobit ljudi, a ne divljine, ne životinja, ne živog svijeta. Dakle, to je bilo svojevrsno i mondeno izletište, kao što je u to vrijeme recimo kod nas bila Opatija. Da. Ljudi su otkrili, aha, pa gle, Amerika ima nešto što je Europa do tog vremena već uništila, divljinu, a razvili smo transportna sredstva do tog vremena, hajmo mi sad uživat u toj divljini, u tim fenomenima tih gejzira i tak dalje. Međutim, tu je zapravo začeta ideja zaštićenih područja kao takvi. Sada ne idemo kroz cijelu evoluciju, 1949. 8. travnja Plitvička jezera, koja su doduše imala određeni status zaštite već 1928. Dakle, promišljalo se između dva svjetska rata o zaštiti, ali 49. rat drugi svjetski je završio, ondašnja država se isto okrenula svjetskim trendovima i tak dalje. Aha, status trajne zaštite Plitvička jezera i nakon toga još 7 drugih nacionalnih parkova koje imamo u Hrvatskoj, a negdje od 60-ih i parkovi prirode. Pogledajte što se štitilo u to vrijeme. Grandiozne slike, pejzaži, jezera, planinski vrhovi, nešto što nemamo svakodnevno i uobičajeno u svojem životu, nazovimo u urbanim sredinama. Zašto danas štitimo i druga zaštićena područja, odnosno prostor kao takav koji je po svojim vizualnim kvalitetama daleko od tih grandioznih planina i jezera, ali ipak ima vrijednost. Zato jer paralelno uz ponekad i omraženu zaštitu prirode imamo razvoj znanosti. I znanost nije samo kako ćemo odletjeti na Mars ili se boriti protiv nevidljivih virusa, nego znanost i proučava druge sastavnice prirode i usluge prirode koje nam ta priroda pruža kao ljudima, pa su ljudi od drugog svjetskog rata, znanstvenici, do današnjih dana utvrdili da i močvare koje smo uništavali, meliorirali, isušivali, jer kako bi Međimurci rekli, tu se sam nesnaga i gamat povle, ti boksa, ali tamo se pročišćava i otpadna voda. Tamo raste vegetacija koja nam pruža kisik. Mala ovako činjenica za gledatelje, mi u Međimurju ne proizvodimo dovoljno kisika za 120.000 ljudi. Ozbiljno. Znanstveno dokazano. Zato, jer imamo premalo šume. Da bi neka regija
proizvodila dovoljno kisika za svoje stanovništvo, pri tome ne govorimo o regijama poput New Yorka gdje su ogromne gustoće naseljenosti, ali Međimurje je najgušće naseljena hrvatska županija, 120 tisuća stanovnika na samo 720 kvadratnih kilometara, to je dakle ogromna naseljenost, preko 155 stanovnika po kvadratnom kilometru, trebali bi imati najmanje 15-20% pošumljenosti, ali pravim, zdravim, kvalitetnim šumskim sastojinama, ne grmljem, ne šipražjem, ne ovim invazivnim grmljem koje djeluje kao šuma, nego pravim našim hrastovim šumama, ono što tu spada od vjekova, hrast lužnjak, hrast kitnjak, grab i tako dalje, da bi to drveće proizvodilo dovoljno kisika za potrebe lokalnog stanovništva. Pošumljenost Međimurja je manja od 15%, bliže čak 10%. Srećom u Hrvatskoj imamo Gorski kotar, pa onda možemo to trampiti. Međutim, da se vratim na temu, to je poanta zaštite prirode, da se na određenom prostoru štite resursi staništa kao takva, koja ljudima pružaju određene usluge koje mi nismo niti svjesni. Ljudi i dalje, zahvaljujući ovoj korona krizi, malo manje, ali i dalje misle da toplina dolazi iz peći, a špeceraj iz dućana. Nije baš tako. Dakle, nekako smo kao civilizacija te stvari počeli već davno smatrati toliko uobičajenim da, kaj, otvoriš pipu, voda teče. Zrak je tu. Fučka mi se kaj će biti za 50 godina, ja ga danas imam. To je zaštita prirode. Dakle, očuvanje resursa za one potrebe koje trebaju čovjeku, ali i drugim živim bićima, jer mi nismo jedini na ovom planetu. To je ta međusobna uzajamnost, međudjelovanje i tako dalje. E sad, u zaštitu prirode i u ta zaštićena područja se razvio, želiš, ne želiš, turizam. Ajde, prije dođemo do turizma. Neću sad govoriti o turizmu, ali o tome najviše ljudi percipiraju zaštićena područja i nacionalne parkove. Aha, i turistička sve. Meka. To nije primarni cilj zaštite prirode. Primarni cilj zaštite i očuvanja prirode je zaštita staništa, da bi funkcije prirode i ekosustava djelovale normalno i da bi sav ovaj biljni i životinski svijet koji znamo pod jedinstvenim nazivom bioraznolikost imao prostor svojeg opstanka, što uopće ne bi trebalo biti upitno. Naravno. Daj mi sad samo reci na razini županije. Naše Međimurske. Vi djelujete na razini županije. Ako se ja dobro tebi skuđu iz našeg razgovora, ono kad smo išli zajedno u Bjelovar, u svakoj županiji postoji javna ustanova za zaštitu prirode. Da, to je sad ova druga razina. Znači, nacionalni parkovi i parkovi prirode su zaštićena područja od nacionalnog značaja, okay. A svaka županija na svojem području ima zaštićene prirodne vrijednosti od lokalnog i regionalnog značenja i to je 7 drugih kategorija u kojima se u javnosti puno manje priča, jer svi znaju za nacionalne parkovi i parkovi prirode, ali tu su park šuma, spomenik parkovne arhitekture, primjerice naš Perivoj Zrinski, regionalni park, značajni krajobraz, spomenik prirode. E, daj mi, na konkretno na vašem primjeru, evo sad ću, primjeru, koje su to stvari koje su zaštitili? Sad ću ti reći, dakle, kao što je općenito trend zaštite prirode i proglašenja zaštićenih područja krenuo nakon Drugog svjetskog rata, tako smo 2013. istražujući povijest zaštite prirode u Međimurju, gore u arhivu državnom u Štrigovi, kako bi Slovenci rekli, brskali, išli, tražili, čeprkali po dokumentima, da bismo rekonstruirali kako je zaštita prirode uopće kao ideja došla u Međimurje, jer ona nije počela s ovom generacijom. Dakle, zašto 2013? Zato jer je nešto prvo zaštićeno u Međimurju bilo proglašeno 1963. Pa smo 2013. radili knjigu 50 godina zaštite prirode u Međimurju i na temelju povijesnih dokumenata rekonstruirali kako je došlo do nečeg prvog proglašenog u Međimurju. Tako je prvi spomenik prirode koji je zaštićen u Međimurju, Platana u Nedelišću. Platana? Platana u Nedelišću, ono staro, ogromno stablo, procijenjene starosti 250 godina 63. Dakle, da, u trenutku zaštite, što nije autohtona međimurska vrsta. Nekakvom rekonstrukcijom dalo bi se zaključiti da su te platane po Hrvatskoj sadili vojska Napoleonova, njegovi generali. Postoji poznata Marmontova aleja u Karlovcu, koja je isto aleja platana, tako je vjerojatno i nekakav vojnik francuski u Nedelišću vteknuo tu platanu svojevremeno kroz povijest. Ona je izrasla do 63. bila percipirana kao nešto najvrednije čime je zapravo počela službena zaštita prirode u Međimurju. Dakle, u kategoriji
onda je to bilo spomenik prirode rijetko stablo. Da. Sad je to spomenik parkovne arhitekture. Tu je ta mala razlika. Parkovna arhitektura je nešto što je čovjek sadio svojom rukom i ne mora nužno biti autohtono. Dakle, nije hrast, nego je platana, azijska vrsta. Ali ona nije zaštićena na razini vrste, nego je zaštićeno to pojedinačno stablo kao spomenik koji je pazio u jednom Međimurju, gdje smo najgušće naseljeni, gdje smo sve kosili, čistili, pogledaj naša dvorišta. Jedno stablo je uspjelo preživjeti 250-300 godina. Nakon toga zapravo imamo eru štićenja pojedinačnih stabala, jer to je naprosto bio trend u ondašnjoj Hrvatskoj. Ok, a gdje smo danas? Ajde, gdje smo danas? Danas smo došli do razine da nam je preko četvrtine, skoro trećina županije zaštićena u jednoj ozbiljnoj kategoriji koja se zove regionalni park. Dobro, to su Mura Drava. Mura Drava. To je sad, između tog jednog stabla, zato se knjiga i zove, na početku bijaše stablo u Nedelišću, do, ajmo reći, četvrtine županije je jedna cijela evolucija promišljanja zašto nam je priroda vrijedna. Što možemo štititi u Međimurju, a nemamo grandiozne vrijednosti poput risnjaka, plitvica, mljeta, krke i tako dalje. Dakle, tu je i volja lokalnog lokalnih žitelja, ali reći ću regionalne politike, jer sve ovo na razini županije je proglasila županijska skupština zaštićenim. No jasno mi, nevjerojatno ti ja. Da, ali dakle, ipak je proglasila. Mogla se politika oglušiti i reći ne, mi ne želimo kakva zaštita prirode, mi smo pregusto naseljeni, mi želimo razvoj, reži, meliorira i sjeći, ne treba nam. Kliknulo je. Kliknulo je u glavama političara do 2001. kad je zapravo proglašen značajni krajobraz rijeke Mure i to je povijesni datum u međimurskoj zaštiti prirode, jer do onda su se štitila pojedinačna stabla, Čakovički perivo i Zrinski kao ljudskih ruku djelo, a 2001. je politika rekla značajni krajobraz rijeke Mure, ne samo rijeka Mura u korito, nego šire okolno mozaično područje, štitimo zato jer nam upravo to pruža te usluge. Tamo rastu stabla, kisik. Mura, podzemne vode, Drava, podzemne vode. Čekaj, taj zaštićeni krajobraz rijeke Mure je dio regionalnog parka. Sad je on dio regionalnog parka, ali s njim je zapravo počela zaštita prirode u Međimurju u ovom modernom smislu. Županija je zaštitila značajni krajobraz rijeke Mure. 10 godina kasnije je Vlada Republike Hrvatske zaštitila ukupni koridor Mure i Drave u Hrvatskoj od Međimurja do Kopačkog rita, objedinjujući time sva mala parcijalno zaštićena područja. Svaka od 5 županija... Kako misliš ukupni koridor je zaštićen? Ukupni tok rijeke Mure i Drave u Hrvatskoj, od trenutka dok one uđu u rijeku Hrvatsku, dobra, sve do Kopačkog rita je zaštićen kao regionalni park Mura-Drava. A kako su onda uopće moguće ovi razgovori, sad skraćem s tebe, kako su uopće moguće nekakvi razgovori o elektrani u Molvama? Dakle, govorimo zaštićeno. To nije nacionalni park, kužiš dobro, to nije nacionalni park i nije park prirode, nego je upravljanje povjereno svakoj pojedinačnoj županijskoj javnoj ustanovi za zaštitu prirode. Samo, ali to znači da ja u svojoj županiji to mogu štititi, a ti 3 km ispod mene možeš napraviti branu akumulaciju? To se neće dogoditi. Legitimno, dakle, tu je možda ta caka. Regionalni park Mura-Drava je proglasila Vlada Republike Hrvatske nakon što su se pojedinačno županije složile da one to žele, jer to nije stroga kategorija. To je samo značajni krajobraz dignut na nacionalnu razinu, jer ne možeš imati na području 5 županija nešto što se zove značajni krajobraz. Želiš, ne želiš, htio, ne htio, to je park. 5 županija, ej. Da. I ondašnja politika, kad se to proglašavalo 2011. u konkretnoj županiji u kojoj si spomenuo, je zaključila i dobro je zaključila da to neće utjecati na njihov gospodarski razvoj. Međutim, pitanje hidroelektrane nije pitanje gospodarskog razvoja jedne županije, nego cijele države, pa i međunarodnog utjecaja. Zašto se tamo hidroelektrana nikad nije dogodila? Zato jer ju za vrijeme Jugoslavije Mađari nisu dali. Zašto ju nisu dali? Zato jer su imali sličnu epizodu sa Slovacima, Dunav hidroelektrana Gapčikovo, gdje su napravili vrijeme komunizma, masovna iseljavanja, ogromne štete po prirodu i okoliš. Do danas nije razjašnjen taj odnos između Mađarske i Slovačke. Čija je to hidroelektrana? Jer to je sve nekad bio jedan blok, jel tako? Mislili su da će trajati
vjekovima, došlo je do rascijepa, dakle oni danas imaju velikih problema s čija je to hidroelektrana, kako iskorištavati, isto kao i ovo Hrvatska s Krškom. Međutim, Mađari su se tu opekli i nisu dali na pograničnoj rijeci hidroelektranu. Tako da ako mene pitaš, ta hidroelektrana se nikad neće dogoditi, zato jer je u međuvremenu Hrvatska ušla u Europsku uniju i morala je prigrliti europski instrument zaštite prirode koji se zove Natura 2000, reći koja su nam prirodna područja vrijedna na razini Europe, ali Unija u tom smislu nije prčija. Da mi kad smo prilazili Uniji smo rekli Drava nam je super, pazi, mi smo je zaštitili 2011. a ušli smo u Europu 2013. Dakle, regionalni park Mura-Drava je bila i svojevrsna legitimacija Hrvatske da mi znamo što je vrijedna priroda. Sad smo mi ušli unutra, sad bi mi to devastirali. Ne ide to baš tako. Dakle, mogu političari javnosti reći bit će hidroelektrana, ja ti kao struka velim da neće biti. I jako mi je to drago čuti, zaista mi je drago čuti, jer za mene, prvo sam dobar dio života na Dravi, iako ne u tom dijelu, ali nigdje mi Drava nije toliko, toliko krasna i toliko još uvijek do neke prirodne na momente ko upravo u tom dijelu. Pa Drava se nakon zadnje hidroelektrane ponaša kao rijeka na izvoru. Zamisli, ona više ne može od svojeg izvorišnog dijela u talijanskim Alpama nositi sediment, jer na svakih nekoliko kilometara ima fizičku prepreku. Što je opet priča za sebe. Te hidroelektrane su sad već, njihov životni vijek je gotov, jer je toliko mulja i nanosa, naplavina na tim branama da se to više ne isplati ni čistiti ni održavati. Ali nakon Donje Dubrave ona se ponaša kao rijeka na izvoru. I to je znanost u međuvremenu do 21. stoljeća otkrila, da nije samo lijepi krajobraz, nego to prirodno meandriranje, te izvorne hrastove šume, taj održavana razina podzemnih voda koja njeguje okolne ekosustave. Da li ima smisla ljudima reći, uvijek mi to znaš, uvijek imam to dvoju kad razgovaramo o prirodi, kad vidiš neke divne krajeve, reći ljudima, odi to pogledati, to je krasno, ili ne pogledati, to je krasno, ali ako ima smisla, ja mislim da preko Dravlje, pa čak i hrastove šume, iako su one tamo uzgajane i održavane u onom dijelu dole, da to treba vidjeti. Da bi vidio esenciju tog fenomena, nema logistike. Prosječna obitelj s malom djecom, tinejdžeri to već neće raditi, ići sa svojim roditeljima, odnosno manja je vjerojatnost, ne možeš ići gdje, u područja gdje je najveća ljepota i najveća vrijednost, jer je to uglavnom čovjeku nepristupačno. Da. Odnosno, morao bi iznajmiti avion u Pribislavcu, pilota i onda troje od obitelji, jer je avion četverosjed s pilotom, bi mogli to pogledati iz zraka. I to bi trebala svaka obitelj povremeno napraviti, da vidi da i mi živimo u prelijepom prostoru, da nisu samo oni BBC-evi dokumentarci izvorište svjetske ljepote. Ali čak kad bi se obitelj i odvažila na to sve skupa i pronašla te sporedne puteljke kroz šume i polja, kad naći vrijeme, kad naći resurs, proljeće je najaktivniji dio godine, sve se budi, recimo u ovim normalnim uvjetima, onda ti najednom već dođe lipanj, srpanj, kad je sve pregusto obraslo, treba ići na more, u rujnu ponovno počne školska godina i nikad naći vremena. I to je s jedne strane problem, a s druge strane možda i prednost. Pustimo, ne treba baš čovjek gurati nos i svoje prste svugdje. Naravno. Mač je dvosjekli, jer da bi ljudi razumjeli zaštitare prirode, zašto mi to dobroga želimo štititi i čuvati za buduće generacije, bilo bi dobro da to vide sami. Ali ako vide sami, onda će se previše dopasti i navalit će na tu prirodu ova sva, reći ću samo dvije riječi, ilegalna izgradnja. Jer Hrvat ne zna doći u prirodu samo s dalekozorom i s tronošcom, i 2-3 sata on mora negdje svojih 30 kvadrata. Znači, ali sreću, postoji još dosta i dijelova u kojima doduše nema ljudi, ali koje ako znaš, ako se snalaziš, čitaš karte slično, ti možeš doći dobre. Zato velim, ne treba čovjek ići svugdje. Da, di nema. Ajde da se vratimo na Međimurje. Regionalni park Mura-Drava, to je jedna stvar, drveće, koje su još stvari koje su zaštićene u Međimurju? Ono što, dakle, drveće kad veliš, pojedinačna stabla. Regionalni park Mura-Drava koji izvire iz značajnog krajobraza rijeke Mure. Prije nego dođemo dalje, Mura je dosta Međimurcima poznata i uglavnom znaju za Muru. Meni je interesantno Drava. Kad govorimo o Dravi, Drava zapravo je kanalizirana, pregrađena, dva su tu jezera,
treće praktički završava prije županije gore od Slovenije. Zbog čega je Drava tu zaštićena? Ovako. Je malo prirodnog toka. Drava ne štiti se priroda ponekad samo zbog svojih izvornih, temeljnih, fundamentalnih vrijednosti netaknutosti. Sadašnja generacija službenih zaštitara prirode se mora baviti nekakvim temeljnim stvarima, kako uopće pokrenuti zaštitu prirode, jer mi postojimo svega 12-13 godina. Dakle, to su one pionirske faze institucionalne zaštite prirode na nekom području. Međutim, sljedeća generacija kroz 5 do 10 godina će se baviti pitanjem Drave u Međimurju kao jednim velikim eksperimentom. Dakle, što je to ljudskim eksperimentom? Dakle, to ne možeš simulirati u laboratoriju. Da. Što se događa s prirodom nakon devastacija biblijskih razmjera? Dakle, u ovom trenutku to treba zapravo percipirati tek kao mogućnost, kao moguće znanstveno istraživanje, naći prikladnu znanost kroz koju će se to istraživati, da li je to geomorfologija, šumarstvo, botanika, dakle multidisciplinarno, ali onda naći ljude i sredstva i vrijeme u kojem će se to raditi. To je jedna od, dakle, ovih potencijalnih vrijednosti tog područja, ali ono što je manje percipirano je da li znaš odakle je 90% Međimuraca pije pitku vodu? S kojeg vodocrpilišta? Ne znam, ali pretpostavljam da je Drava u pitanju. Nedelišće, tako je. Manje od 5 km od dravskog bazena, od samog starog korita rijeke Drave, mi imamo vodocrpilište Nedelišće iz kojeg 90% žitelja Međimurja pije pitku vodu. Dakle, to vodocrpilište nije na nebesima, ono je u dravskom bazenu. I mi još uvijek pijemo najkvalitetniju pitku vodu. Dakle, unatoč ovim biblijskim devastacijama, rijeka pronalazi svoj modus opstanka. Drugo, ne manje bitno, u eri klimatskih promjena postali smo južni krajevi. Što su te učili u školi, u osnovne? Kamo ptice odlaze u zimi? U južne krajeve. Da, dakle, znam neki o tome, znam da čitam o pticama i tražio sam neku literaturu, tako da otprilike znam promjene koje su došli. Sad kad čitam, kad uzmiš literaturu od prije, i uzmiš sad, i vidiš koliko se promjena desilo kod ptica koje su ne samo išle u južni krajeve, koje su tu češće i prolazile, one prelitnice, kako zovu, došle do velikih promjena. 60 do 120 tisuća ptica mi izbrojimo na hidroakumulacijama, dvijema u Međimurju. Sve ove patkarice uglavnom, ptice vlažnih staništa koje dolaze iz sjeverne Europe, ne idu južnije jer im je klima postala dovoljno blaga da prezime u Međimurju, ali one trebaju ogromne vodene površine i to čine na hidroakumulacijama. Dakle, mada na kojem, Kuršancu ili? Na oba. Na svim tim hidroakumulacijama koje su načičkane na Dravi dolaze ptice koje tu zimuju. Dakle, to nije nešto o čemu mi sad bubnjamo na veliko, jer bi to moglo privući i one koji bi s tim pticama imali neke druge namjere. Da. Međutim, postali smo južni krajevi i da skratim, to je jedan od razloga zašto su i hidroakumulacije uvrštene u područje regionalnog parka Mura-Drava. Da se vratimo na ono pitanje što je još bitno zaštićeno u Međimurju, to je spomenik prirode Bedekovićeve grabe. To je točno kaj? To su livade Košanice na prijelazu iz Gornjeg u Donje Međimurje. Dakle, kad se u Šenkovcu popnete, neki vole, ali krivo reći, prve obronke Alpa, to nisu Alpe. Je, jasno. Ali kad se popnete na breg u Šenkovcu, pa kad dođete u Brezje, pa još malo na Lopatinec, kad se vozite prema crkvi gore u Svetom Jurju na bregu, to je jedna livada koja ovako paralelno vijuga s cestom po kojem se vi vozite, a koju su ljudi sve do današnjeg dana ostavili u režimu redovne košnje. Dakle, za sjeno i za otavu. I taj režim košnje je pogodovao što livadu nije okupirao bagrem ili gacija, invazivna vrsta, što tamo ne raste ambrozija ili druge invazivne vrste, nego čovjek redovno kosi i tamo se zadržalo. Jedno znanstveno istraživanje je pokazalo preko 100 različitih vrsta naših zavičajnih trava i biljaka. I nigdje drugdje u Međimurju, na svega 15 hektara, čak još i manje, nema toliko vrsta, a uz te vrste žive određene vrste leptira, dvije od 7 najugroženijih vrsta leptira u Europi. I zahvaljujući puno prije početka rada javne ustanove, koja je počela s radom 2007. lokalna profesorica biologije Željka Kadi i njena sestra profesorica biologije Jelena Boj su otkrile vrijednost, wow, tu postoje ti livadni plavci, ta biljka krvara i taj ciklus
koji omogućuje njihovu redovnu reprodukciju i utjecaj čovjeka koji kosi. Određenim sklopom političke dobrih prilika u ondašnje vrijeme bio je ministar zaštite okoliša koji je to razumio, Božo Kovačević. Lokalni ogranak njegove stranke je to pogurao. Da. I u prosincu 2002. su Bedekovićeve grabe zaštićene kao spomenik prirode, botanički. Ne zoološki, iako se radi o leptirima, ali puno je bitnije stanište botaničko. Da. I to je zapravo, taj cukorek je možda puno poznati u Hrvatskoj i u Europi kao stanište leptira plavca, nego grandioznost regionalnog parka Mura-Drava, jer parkovi bazirani na nizinskim rijekama postoje svugdje u Europi. Ali svega 10 hektara livade na kojem žive leptiri koji nisu veći od nokta na tvojem i mom palcu, a koji su se uspjeli do 21. stoljeća ovdje zadržati, eto je fenomen. Dobro, leptira ima sve manje, to znam jer nema košanica. Ono kad mene sad interesira, ko to kosi? Jer kad ti vidiš da, ok, šuma u Međimirju realno ima malo, nisam te tu pitao koliko tu zapravo ima pravi šuma. Ali vrlo malo. Koliko si tu livada? Livada, ja imam osjećaj da livada ima još manje. Naravno, dobar osjećaj imaš. Na svega velem 10, 12, 13 hektara tih Bedekovićevi graba koje su u režimu zaštite, dakle na svega tih 13 hektara ima preko 120 vlasnika. Uf. I sad, ogromni kompleksni problemi su tu. Pola njih je mrtvo. Da. Nikad, dakle, ali on je gruntovni vlasnik. Ja, razumijem. Pola njih ne zna, a onih 5 koji znaju gdje mu je djedovina i koji znaju i ne žele prodati i ne mogu jer gruntovno nije čisto, daju jednom, dvijema ili trima poljoprivrednicima da oni to kose za svoje potrebe većih farmi. A znači ljudi kose? Ljudi kose i dalje. Koliko je to dobro što kose, jer inače ne bi bilo leptira, ponavljam, došao bi bagrem, toliko je veliki izazov uvjeriti te ljude da oni to pokose kad paše leptiru, a ne kad njima treba sjeno i silaža. Jer bez obzira što je poticaj po hektaru 140 eura, čini mi se. Za livadu košanicu. Za livadu košanicu koju, ako ju kosiš kad paše leptiru. A on doma ima 50 krava, tih 140 eura ne može nahraniti njegovih 50 krava, on će pokositi kad njemu paše. Jedini instrument koji mi imamo je molba. I jel to funkcionira? Ponekad da, ponekad ne. Ako je dobra godina, pa ima dovoljno hrane, sjena, silaže na drugim staništima izvan zaštićenog područja, gdje također postoji vrijedan biljni i životinski svijet, ali ne u toj koncentraciji da bi nešto bilo zaštićeno, tada Bedekovićeve grabe imaju pravilan režim košnje i tada iz njih izvlijeću nova generacija leptira. Ako ne, tada se možemo samo moliti tom poljoprivredniku ili da ne kažem višoj sili i nadati se da kad sljedeći put dođemo na Bedekovićeve grabe nećemo zateći, neću reći devastaciju, ali pokošenu u krivom trenutku. Da. Jer to je taj jedan ciklus za koji sad nemamo vremena objašnjavati između biljke, krvare, leptira, plavca i određenih mrava. I točno u određeno vrijeme treba pokositi jer u točno određeno vrijeme mravi, leptiri polažu jajašca, gusjenice budu o toj krvari, mravi ih moraju odnijeti u svoj mravinjak, jedna vrlo ovako predatorska simbioza, ali zbog koje taj leptir postoji. I sada ako se prerano ili prekasno pokosi, može se dogoditi lom cijele generacije leptira. I ako se to dogodi nekoliko godina uzastopce, nema na ukupnoj plohi od 13 hektara, naprosto oni nestanu. Ne nestanu vrste zato jer ih je lovac poubijao ili ih je kemizacija u poljoprivredi dotukla. Ptica kao i leptir mogu odletjeti, ali se pita kamo? Ako nema staništa, kamo će on odletjeti? Zato ona nestaje, jer nestaju staništa. Jasne. Dakle, za sad mi još uvijek te leptire bilježimo tamo, molimo poljoprivrednike da ne pokose sve plohe istovremeno. Razumiješ da na jednoj plohi bude jedne godine veća koncentracija, na drugoj druga i tako dalje, ali i unatoč tim dodatnim poticajima poljoprivrednicima se to ne isplati. I to su zapravo izazovi, vidiš, kojima se neko mora baviti,
Možda su te Bedekovićeve grabe najbliže onoj percepciji zaštitara prirode, a to su oni koji se bavio leptirima i kukcima. Evo, time se mi bavimo na Bedekovićevim grabama, ali da bi zaštitili Bedekovićeve grabe, moramo se baviti čovjekom. Da, jasno. Evo, okay, sad te pitam, ovo možda nije rekao vezano uz Međimurje, koliko nam leptiri izumiru? Sve vrste izumiru 1000 puta brže, naravno, to je okvirna brojka, dalje sad to 978 ili 1015, ali 1000 puta brže nego je to normalno evolucijski u današnje vrijeme. Znači, leptiri to nisu niš posebno pogođeni? Stvarno radi ni više, ni manje, međutim, sad 1000 puta zvuči kao i kad bi dobio na Eurojackpotu 650 milijuna kuna. To si prosječan čovjek ne može predočiti što znači 1000 puta brže i u odnosu na što, kad je ljudski vijek tako kratak da ne možeš ni percipirati što je bilo prije 100 godina, a kamoli prije 500 godina, što je u odnosu na prirodu ništa. Ništa. Evolucija djeluje na puno većim vremenskim distancama u takozvanom geološkom vremenu. Ajmo na konjevi, može. Međutim, imamo neke konje koje su zaštićeni. Da. O čemu je to točno reći? To zaista riječ o autohtonoj vrsti konja. Kako Međimurje autohtoni konj? Otkud? Dakle, ovo je tema koja je, neću reći slučajno upala u domenu rada Županijske javne ustanove za zaštitu prirode ovdje u Međimurju, ali u prethodnim inačicama Zakona o zaštiti prirode su i te udomaćene autohtone pasmine bile propisane zakonom kao između ostalog i naša obaveza, ne samo obaveza Ministarstva poljoprivrede, nego i zaštite prirode. Kad se vidjelo da to baš ne funkcionira, autohtone pasmine su maknute iz Zakona o zaštiti prirode, ali tad je krenula naša javna ustanova i mi smo u općini Sveti Martin na Muri između dva sela Žabnik i Vrhovljan detektirali jednog majnu, jedan tradicijski pašnjak od 8 hektara koji je sve više obrastao tim invazivnim vrstama. Zlatošipka, one sulice, strelice, kaj najbolje znaju, neću reći današnja djeca, nego naša generacija koja je to koristila, ambrozija i tako, brojne druge vrste. I mi smo rekli, zahvaljujući europskom projektu, ajmo na taj pašnjak staviti nešto da ga pase prirodno. Kosilica nije održiva. Koji proračun će plaćati čovjeka koji će kositi 8 hektara pašnjaka koji nikome ne treba? Okay, i onda smo tamo stavili tih 8 kobila čega drugog nego zavičajne pasmine međimurskog konja, da one svojim prirodnom ispašom održavaju pašnjak u prirodnom stanju na način kako to treba biti u Međimurju. I to je bio osnovni cilj našeg projekta koji smo savršeno ispunili. Nadali smo se da kad kupimo tih 8 grla, a ispalo je kobila jer pastuha nema i tu je krucijalni problem te pasmine, da će se pokrenuti, kolokvijalno je to reći, šira javnost. Ali oni kojima bi moralo biti, dakle, bitno da taj konj opstane. Ministarstvo, udruga uzgajivača, općine, županije i tako dalje. I da se kroz 5 godina, koliko mi imamo obavezu držanja tih konja na tom pašnjaku nakon trenutka okončanja EU projekta, da će se nešto dođavola dogoditi. I nije se dogodilo ništa iz prostog, dakle nije se s naših 8 kobila dogodilo ništa, one i dalje savršeno rade zašto smo ih mi na pašnjak stavili. Ok, znam. Pasu, tako je, ali jedan ili dva pastuha koji postoje u Hrvatskoj, koji bi ih... Tak malo. Da, zato je vrsta pred izumiranjem. Su u direktnom krvnom srodstvu s naših 8 kobila. Ili je tamo njihova baka, majka, ili su tamo već njihove kćerke. A križanje u srodstvu nije opcija. I sad budu izumrli. Ako znamo da je broj jedinki, i tu ću sad biti širokogrudan i reći 50-ak, što je ništa. Ako znamo da nema pastuha i ako znamo da mi nismo ustanova za konjogojstvo, mi smo te konje uzeli samo da premostimo tih 5 godina dok se društvo ne posloži što ćemo s njim. 4,5 godine je prošlo, u studenom mi više nemamo obavezu, a nije se dogodilo po pitanju rasploda ništa, jer mi nemamo stručnih znanja, a ostatak društva simply doesn't care, ne brine.
Ostaje nam 6 mjeseci da vidimo da li će se malo država probuditi, da li će se naći nekakav model, a u studenom ćemo reći ok, nama je za održavanje pašnjaka dovoljno i 4-5 kobila, 3-4 smo spremni dati natrag zemaljski uzgoj pojedinačnom vlasniku ako je neko spreman. Ključ rješenja je pronaći pastuha u Mađarskoj koji ima krvi međimurskog konja i koji je po takozvanom fenotipu, znači po izgledu, najsličniji, a nije u srodstvu s našim ili bilo kojom drugom kobilom u Međimurju, jer ima još 20 drugih kobila po privatnim štalama, da ju naprosto seljački rečeno zaskoči i da za 11 mjeseci imamo žrebiće. Nema druge. Sad, to je vrsta koja se može spasiti u kontroliranim uvjetima. To nije vrsta poput lavova, tigrova koji žive u divljini. Da. Koje spašavaš na razini gena na način da im uzmeš krv, DNK i staviš u nekakvu banku gena da za 100-200 godina reproduciraš vrstu kad ona izumre u divljini, ali si pohranio njezin gen. Ovdje bi se nešto još i dalo napraviti, ali znaš što je najbitnije u svemu tome? Zašto je uopće vrsta došla pred izumiranje? Zato jer nikome ne treba. Ona je bila generacijama oblikovana kao mrcina, kao radni konj koji će vući plugove, trupce iz međimurskih šuma i tako dalje. On danas nikome ne treba jer seljak ima traktor, registrira ga na tanka, servisira i vozi. A šumu više nema. A šume više nema. Da, ok, dobro, da tu sad ne duljimo. Dosta smo, ja mislim, rekli o tome koji su sa područja, vjerojatno ih ima još, svim tim se bave rangeri. Da. Rangere mi tu u Hrvatskoj znamo koliko je iz crtića. Hmm. Mislim, da. Ne mislim više negativno. Ne, ne, naravno. Su nama rangeri došli, neka priča koju smo mi vidjeli u crtiću, Jogi Bear, ovo ono. Kaj je točno ranger? Uvijek, je ranger? Uvijek se vraćamo na taj početak, znači prvi nacionalni park u Americi. Yellowstone. Danas ih ima, svaki američki predsjednik voli, osim svoje političke ostavštine, ostaviti i neki nacionalni park u amanet budućim generacijama, pa ih ima sad već 62 nacionalna parka, plus druge jedinice u sastavu parkovne agencije. Međutim, kao i svugdje drugdje, kad je nešto bilo proglašeno zaštićenim, to nije imalo odmah ovaj današnji standard zaštićenih područja, pravila ponašanja i tak dalje. Pa i u Americi, pogotovo 1872. je još era western kulture, dakle dođem, pobijam, ne ljude, divljinu, da, domoroce i tako dalje. I onda su američki predsjednici, da bi taj park stvarno imao zaštitu kakvu zaslužuje, slali vojsku da štiti. Takozvani Buffalo Soldiers, dakle vojnici koji štite bizone, Buffalo Soldiers. Ali to je shooting buffalos. Ne, Buffalo Bill je bil taj koji je šutao, pucao, a Buffalo Soldiers su bile zapravo službene postrojbe američke vojske koje su bile raspoređene po vrijednim parkovima da štite. A ranger, što znači pojam range? Range je zapravo veliki otvoreni prostor. Da. U današnjem kontekstu američkog to bi bio više pašnjak. Dakle, kad dođeš u divljinu, ispred sebe vidiš otvoreni prostor, to i je range. Međutim, tog range-a u američke netaknute divljine je manje od 10% na ukupnom američkom kontinentu, ako izuzmemo Aljasku. Da. Pardon, u SAD-u, ne na američkom kontinentu, nego u SAD-u. Range se puno više percipira kao pašnjaci. Međutim, ranger je ostao u struci zaštite prirode iz onog vremena kad je range bio otvoreni prostor zaštićenog područja, tako da kod nas se rangeri službeno zovu čuvari prirode koji djeluju u nadzornoj službi pri javnim ustanovama za zaštitu prirode i oni imaju, nemaju ovlast policije u smislu ne nose oružje, jer to bi onda stavilo još dodatnu negativnu konotaciju. Zaštita prirode se ovako percipira kao nekakva kočnica društvu, jer ipak je više onih koji bi htjeli nego onih koji bi htjeli štititi. A to se polako mijenja, ja mislim. Mijenja se, ali prepolako. I sad zamisli da u toj delikatnoj fazi te promjene rangeri za zaštitu prirode dođu s naoružanjem. Nije ni potrebno. Ima ekscesnih situacija na terenu, ali tada se na brzinu zove policija, koja, jer ipak narod, taj, neću reći narod, nego ti teroristi s kojima se susrećemo na terenu, ipak još imaju respekt kad dođu kolege u uniformama s naoružanjem,
ali čuvar prirode po službenoj dužnosti može legitimirati, može pregledati vozilo i plovilo, ali to je sve opet u nekakvoj sivoj zoni, jer u zakonu o zaštiti prirode piše da može, u nekom drugom zakonu piše da ne može, a zakoni nisu usklađeni. Ali to možda sad previše govorimo o jednom aspektu tog posla. Dakle, ranger je onaj koji vrši neposredni nadzor zaštićenih područja. Dakle, ustanova ima ravnatelja koji se mora baviti budžetom, pratiti zakone, konzultirati ministarstvo, paziti da ustanova uvijek ima dovoljno resursa za obavljanje svojih poslova i ostaje mu premalo vremena da ode na teren ponekad. Ja na teren idem u svoje slobodno vrijeme, što je nažalost, ali je tako. Ima stručna služba koja vodi brigu što paziti, koja vrši istraživanja na terenu da bismo unutar tih ogromnih zaštićenih područja znali gdje su bitni mikrolokaliteti, a postoje čuvari prirode koji su svakodnevno lice ustanove na terenu. Oni imaju uniformu, imaju službeno vozilo i oni idu na teren, uočavaju i reportiraju stručnoj službi ljepote, ali isto tako i procesuiraju prekršitelje. Da li samostalno, da li prema drugoj inspekciji, šumarskoj, lovnoj, građevinskoj, koje onda reagiraju ili ne reagiraju, ali dakle... Gle, ja nisam involviran u sustav i ja ću si dozvoliti reći da građevinska, koliko ja vidim, ne reagira nimalo. Jer da je reagira, bageri bi malo više djelovali. Ja ću tu reći amen. Ja ću tu reći amen. Premalo je inspektora. Dakle, on bi morao, nakon što dobije bilo koji inspektor, nakon što dobije rezultat neposrednog nadzora u obliku nekakvog zapisnika od čuvara prirode, on bi morao inspektirati, proučiti da li je to stvarno činjenično tako, pokrenuti, ali odmah. A ne da od trenutka našeg neposrednog nadzora prođe najmanje pola godine. Ovo stigne dva kata, završi. I onda kad inspekcija eventualno i donese rješenje u oklanjanju, onda počnu raditi telefoni. I najčešća spika je, mi nismo društvo rušitelja, mi ćemo graditi i onako će se to nekim zakonom o legalizaciji moći kasnije legalizirati. Sustav. Gle, mi smo mala karika u cijelom sustavu štićenja prostora, karika koja je došla zadnja. Sve te vodoprivrede, šumarije, inspekcije, kak veli u Gruntovčanima, Marofi i Kaptoli, postoje od nekad. Mi smo tu koji bi sad društvo morali reći, gledajte, moramo zaštititi nešto i za svoje unuke i za 100-200 godina, daj ti sam te svoje kupce i tak dalje. Tak da, dok sustav i dok naša mlada demokracija ne sazrije do neke razine, mi možemo pokušavati i mi to činimo, ali eto. Da, znam, okej, nećemo tim vodoprivredama i slično, jer apsolutno ne želim uopće govoriti o tome i činjenice da rijeke pretvaraju kanale, kao činjenica, zbog toga je neko imao 2 metra koruze koja je nebu poplavljena, daj, molim te, mislim, zabravimo to. Ko može biti zaštitar prirode i koji su uvjeti? Vrlo jednostavno, nije to nikakva znanost. Ja kao ravnatelj preferiram da mi imaju nekakva znanja barem na razini prvostupnika, u smislu da su završili 3 godine biologije, šumarstva, poljoprivrede, nečeg takvog, ali po zakonu o zaštiti prirode, čuvar prirode može biti osoba sa završenom srednjom školom, 4 godine, koja se zaposli u jednoj od ustanova za zaštitu prirode, dakle ne možeš doći s ulice, moraš raditi i odraditi pripravnički staž od najmanje godinu dana, da te kolega, stariji čuvar prirode ili glavni čuvar prirode, uputi u to sve skupa, nakon godinu dana polažeš stručni ispit pri nadležnom ministarstvu i nakon toga dobivaš značku. Bilo bi u redu da ih mi za Međimurje recimo imamo 10 koji bi radili u 3 smjene, što znači da bi trebao 2-3 vozila. Koliko ih imate? 2. Pazi, što je još uvijek puno više nego neke druge županije. Koprivničko-križevačka 0. Varaždinska 1 od nedavno. Mi 2, 10 godina već, s time da opet moja interna politika kao ravnatelja, pri čemu politika možda nije dobra riječ jer ja nisam ni u jednoj stranci, ali recimo politika i strategija razvoja ustanove je takva da svatko tko dođe u ustanovu najprije mora odraditi pripravnički za čuvara prirode, položiti ispit, a onda ako ima fakultet, doktorat ili nešto drugo, aspiracije i kvalitetu,
tada napreduje bilo u čuvarskoj službi ili u stručnoj službi. Dakle, ali svaki moj djelatnik zna i ima ovlast onoga što čuvar prirode na terenu radi. Razumiješ me? Razumijem, to znači da ja, ako meni interesira, ja teoretski sa svojim informacijskim znanostima ili hrvatski mogu biti naravno, čuvar prirode. Dovoljno je da velim, imaš srednju školu, četvrogodišnju, nagnuće, a na meni je da kroz proračun nađem sredstva da te ustanova zaposli. Da. Ja bi to želio, ali sam limitiran proračunom. Nama je osnivač županija, a za te stvari ne možemo dobiti sredstva iz Unije, jer to je fundamentalna djelatnost države. Dakle, kao i za učitelje, ne možeš iz proračuna dobiti lovu za plaću, nego samo za projekte. Srednja škola, nagnuće k prirodi, strast, poznavanje, pri čemu nije ni bitno koja srednja škola, ako čovjek ima strast i ono što se ne može kupiti ni jednom srednjom školom. I onda možeš napredovati u struci čuvara prirode do razine glavnog čuvara prirode. Tu za tu poziciju trebaš imati završeni fakultet, 5 godina rada na poziciji bilo čega ili Širokog spektra. Širokog spektra, dakle ne samo prirodoslovne, nego i biotehničke struke i tako dalje. I nakon 5 godina i dokazanih sposobnosti, upravno vijeće, ne ravnatelj, nego upravno vijeće ustanove te može imenovati za glavnog čuvara prirode. I onda ti si zapravo voditelj sekcije, kako su to nekad zvali, OUR-a, čuvari prirode, koji je zapravo, koji i nije i ne bi smio biti pod utjecajem ravnatelja ili politike, u smislu ako je ravnateljov pajdo u nekom nacionalnom parku napravio nešto ilegalno, čuvar prirode mora djelovati nezavisno. Ne ide po naputak k ravnatelju. Da, da. To je zakonski jako dobro složeno u Hrvatskoj. Dobro, to mi jako dobro zvuči. Sad budemo morali malo ubrzati. Da, pače. Varamo već neko vrijeme, još puno tema nam je ostalo koje nismo otvorili. Koliko razgledamo? Ok, dobro. Vi ste imali Međimurska priroda, jedan veliki projekt, koliko je meni poznato. Priveli ste taj projekt pri kraju i pripremili ste svoju, kako se to zove? Centar za posjetitelje, Med dvemi vodami. Daj mi reći o čemu je to što reći. Vrlo kratko. Ajde. Svako zaštićeno područje bilo gdje na svijetu mora imati prijemni centar u koji će posjetitelj doći i naučiti glavne odlike tog zaštićenog područja i onda odlučiti da li će biti zadovoljan samo s informacijama koje je dobio u centru ili će ići posjetiti i taj park. Mi od prvog dana rada naše ustanove od 2007. godine imamo staru kuriju Feštetićevu u Križovcu, gdje smo tek ove godine, zahvaljujući europskim sredstvima, uspjeli dovršiti najmoderniji centar za posjetitelje. On je trebao 17.4. biti otvoren, ali zbog... Najmoderniji gdje? Od Budimpešte do Zagreba. Znači, ljudi, od Budimpešte do Zagreba najmoderniji centar za posjetitelje zaštićene... je u Križovcu, a gdje je Križovec? Googlete, pogledajte na karti. Ako ne. Pazi da ne odu u Križevce. Križovec, Međimurska županija. Kaj se nudi? Daj nam samo to reći. Znači, ti ja nudi se, nudi se simulacija prirodnih vrijednosti i prijetnji koje prijete regionalnom parku Mura-Drava. Dakle, ti uđeš na prilično malu kvadraturu od 200 kvadrata, ali ideš kroz labirint u kojem je složena priča koja podjednako dobro korelira starijim generacijama i mladima koji sve vole nešto tipkati i prčkati, i ti kroz nekakvih sat vremena vidiš, aha, to je esencija tog parka. S jedne strane ovo su mu prirodne vrijednosti, s druge strane ovo su mu prijetnje. I prođeš kroz prostoriju koja se zove Mura, od izvora do ušća, pa onda uđeš u prostoriju koja se zove Drava. Ajde, još imamo toliko vremena, uđeš u prostoriju Mura, kaj unutra vidiš? Slike, video, zvuk? Simulacije murskih meandara. Mada. Fotografije s objašnjenjima koji su temeljni fenomeni. Ja čujem zvuk? Zvuk i video. Okay. Nakon toga uđeš u isto takav postav prostoriju Drava, koja je puno više izložena, govorili smo o tome na početku, antropogenim utjecajima, pa tamo više, dakle, interpretiramo suživot čovjeka i rijeke, jer vađenje šljunka je isto suživot. Da. A gradovi na rijeci, kojih na Dravi ima puno više nego na Muri u Hrvatskoj, da, je isto suživot. To interpretiramo tamo
I onda uđeš u treću prostoriju koja je naravno suvenirnica, međutim u kojoj se također interpretiraju prirodne vrijednosti na način da smo napravili suvenire koji najbolje reflektiraju ono što u Međimurju uistinu vrijedi u smislu prirodne baštine. Vani postoji dječje igralište Riječica, jer je najveći broj naših posjetitelja, dakle, školskog uzrasta. Djeca koja dođu k nama na ekskurziju, osim ovog formalnog dijela, moraju imati i malo Pajo Kanižaj, to zove bikog majnizama, moraš ih pustiti kak bike na majni. Zato smo napravili tematsku igralište koje se zove Riječica, opet jedinstveno u Hrvatskoj. Dakle, nismo kupili gotovo tipizirano igralište, nego je napravljeno po mjeri za nas. Vidjet ćeš kada dođeš pogledati. Okay. Koliko znam, misli to angažira i dizajnera i... Vrhunska struka interpretacije je radila na tome, ali ne isključujemo sad i naš živi element. Dakle, nećemo sad ljude, platite ulaznicu, idite to pogledajte, mi ih vodimo, odgovaramo na pitanja i interpretiramo ono što rade vrhunski majstori američke interpretacije, govorimo o onome što ne piše ni u jednoj knjizi, ni u jednom časopisu, ni u jednom putopisnom vodiču, a vezano je uz naše Međimurje i uz prirodu Međimurja. Svaka čast, tako se priča dobro slaže. Ja ovdje hoću istaknuti da sad, sa obzirom na ovom situaciju u školstvu, kak je, na nastavu daljinu. I čitao sam neke izjave ministrice koja je rekao da postoje dva scenarija za školsku godinu iduće godine. Jedan je taj da nastava ide normalno, a drugi da dio nastave bude u školi, a dio nastave bude opet kod kuće. I sad smo mi već tu planirali, budući da je dosta izleta ove godine teniske nastave propalo, jer se to planirao mjesecima sad kad se nije moglo, da iduće godine treba voditi računa o tome da ako i bude toga, planirajte ljudi izlete u one mjesece koji bi trebali biti sigurni, to je prvo, i drugo, planirajte izlete lokalne. I ne samo to... Ja, mislim sad da treši samo 10 km, ali je svoja županija i onda susjedna županija, odi, vidi, pogledaj. Sad meni je to interesira u tom kontekstu, jer mi imamo dosta publike školske, ali i roditelja, ne mora biti samo škole. Ali dajmo za škole recimo, koje to stvari vi možete realizirati od radionica do izleta, gdje mogu učitelji sa svojim đacima ili familijama, svejedno je, doći, kaj mogu vidjeti i kaj od toga je, recimo, dobro vidjeti ono ranu jesen, dok bi stvari trebali biti dobre. Mi smo veliki dio svog kurikuluma složili da nadopunjuje ono što škole ne stignu odraditi i mi se do sad uopće nismo reklamirali, a imali smo 5000 posjetitelja godišnje. Sad računamo prema nekoj projekciji da ćemo imati najmanje 20000, zato jer se učiteljice vraćaju. Mi smo odgojili svoje klijente, svoje posjetitelje, jer kod nas znaju da dobe vrhunsku priču. Dobar dio djelatnika moje ustanove su, osim što su imaju neku temeljnu svoju struku, ili su profesori ili su bar završili onu pedagošku grupu predmeta, mi znamo raditi s ljudima, s djecom, mi se znamo prilagoditi svakom uzrastu i od vrtića pa sve do penzičke dobi nama ljudi hrle i vraćaju se jer znaju da će kod nas dobiti nešto što ne dobe nigde drugde. U tom smislu, ovo je super ideja, mi isto sad trenutno radimo na opremanju svojeg studija, nije to nikakva nova ideja, američki nacionalni parkovi to rade. Imaju školski sad gdje im ranger iz uprave parka u audiovizualno opremljenoj prostoriji se javlja primjerice s Aljaske u Washington DC, ili iz Kalifornije na američki istok. Čekaj, to znači da u nekoj bližoj budućnosti mi tebe možemo... Nastava na daljinu, tako je. Finiša može. Ja ne trebam doći, iako preferiramo živu sliku, živu publiku, volim da mi učenici, djeca vide rangera u uniformi, da imamo interakciju, volimo pametnu djecu i djecu koja znaju nagraditi nekakvim blokićem, knjigom i tako dalje. Ali i ovo nije isključeno ako ćemo u budućnosti imati eru nastave na daljinu. Mi smo u svojem centru za posjetitelje uredili i studio u kojem ćemo se u bilo koju školu moći javiti putem video veze. Baš mi je drago to čuti, pogotovo mi je drago to čuti jer vidim da ima velikih pomaka. Jer se točno sjećam da je jedan od problema koje smo slušali u onom našem razgovoru kad smo se vozili na predavanju bilo je bilo to koliko i u obrazovanju, ali zapravo u tom sektoru zaštite prirode, pogotovo lokalne, fali PR-a, fali promocije, jer neke stvari koje ste meni ispričali po čovjeku koji zaista provodi skoro svo svoje slobodno vrijeme u prirodi, ja povijem da sam imao. Znači da postoji tu u Međimurju gdje živim. Naravno, gle, zato jer je to nova struka, nova pojava u prostoru.
do prije 15 godina nije bilo institucionalne zaštite prirode u Međimurju. Ja razumijem da su Ličani mogli znati što je zaštita prirode. Aha, bankomat Plitvička jezera. Ili da su recimo u Risnjaku znali, aha, dio šumara koji ne završi u šumari i može se baviti zaštitom prirode kroz Risnjak ili neka druga zaštićena područja. Institucionalne zaštite prirode u Međimurju do 2007. nije bilo. I mi smo novi i moramo multi graditi priču. Ali nije bome, ok, s druge strane Drave, ja tam puno bolje poznam, puno sam više života provao u nekakvim kalničkim područjima, šumama, nije bilo ni toliko ljudi. Ljudi je bilo puno manje, da. Pogotovo ovih organiziranih tura. I koliko god je meni, ko nekoliko radi u školu, znaš, meni je taj prosvjetiteljski nagon da ti obrazuješ ljude vrlo pozitivan. A kad ja vidim organiziranu grupu berača gljiva, koje gljivarsko društvo voze autobusom, ja ne znam, ja bi da ređu k tom busu pucao po bumu, pa ste vi ljudi normalni. Svi, najžalosnije je što ti sva ta društva, a ovdje ne, sad ne mislim na nijedno pojedinačno, ali sva ta društva, lovačka, ribička, ekološka, gljivarska, pa čak i neka sportska, u prvim člancima svojeg statuta imaju da se bave lovom, ribolovom i tako dalje, a nada sve ekologijom i zaštitom. I onda mi dopadaš autobus ljudi koji ne znaju niš veru i on dolazi svi kao koji ovu bilo, pa daj ostavi. I kad ga zaustaviš, kaj stari, nisi bil u školi baš kad se govorilo da se to ne sme. Da, nisam bil u školi. Mi smo, naša misija je između ostalog puno više nego zaštita prirode na terenu. I jedan kolega koji je radio analizu ove knjige, koju sad nećemo stići predstaviti, ali nekom drugom prilikom, je rekao da zapravo misija ustanova za zaštitu prirode u prvo desetljeće, dva, je da uopće ljude naučiš da ti sad postojiš, da postoji vrijedna priroda koju zbog nečeg treba štititi i onda da im objasniš koji su to fenomeni koje treba štititi. Samo bojimo se da ako će ta desetljeća predugo trajati, da za par desetljeća neće više biti razloga našeg postojanja, da. Ne zbog toga jer će svi shvatiti, nego jer neće biti više onoga što bi se štitilo. Da, slažem se, ali knjigu svakako moramo spomenuti u sklopu projekta kojim je preuređen centar, kojim je centar zapravo pripremljen i opremljen za otvaranje. Izašla je knjiga, knjiga je Priroda Međimurja, med dvema vodama, jako mi se sviđa, voda mi se veli. Svako na svoj način, okay. Svako selo ima drugi naglasak. Mi kažemo med dvema vodama, ali nisi u krivu. Ok, ono kaj hoću reći da je knjiga pod broj 1 tehnički fantastično napravljena, tvrde korice, dobar šivani uvjet, stvarno jedno fenomenalno izdanje sa prekrasnim fotografijama. U svakom slučaju, ako imate priliku, pogledajte knjigu. Sad nećemo puno o toj knjizi, jer nemamo vremena, ali ono kje svakom slučaju hoću reći i želim ti čestitati na nagradi koju si dobio za svoj putopis Nagovor odvažnost, koje je 2018. ili 2019. koje godine? Evo sad je dvije godine od te knjige. Proglašen najboljim putopisom na natječaju Hrvatskog kluba putnika. Da, Nagovor na odvažnost je putopis po američkim nacionalnim parkovima. Ali, još se moram prekinuti. Želim reći još jednu stvar. Zaista preporučam knjigu. Hvala. Ja imam i svoju privatnu biblioteku, znači da sam knjižničar, puno čitam, jedan dobar dio te biblioteke mi je putopisna literatura i moram reći, ako izuzmem neke planinarske knjige koje su mi iz vrlo subjektivnih razloga jako drage, da mi je tvoja knjiga Uz Rostuharovu džunglu možda najdraža putopisna knjiga koju sam ja pročitala, pročitao sam ih zaista puno. Stvarno ju preporučam jer mi je ono kad meni u toj knjizi fenomenalno je to da imaš taj osobni putopisni moment koji svaki pripovjedač putopisac ima, ali imaš i jako puno nekakve komparacije sa tim američkim nacionalnim parkovima, jako puno informacija se tu sazna. Meni je tu neka kombinacija udžbeničko, priručničko, putopisne literature koju ti kad iščitaš, tebi onak, wow, da završi torke ste primili. Samo koji će, ljudi, Nagovor na odvažnost je stvarno vrijedna knjiga koju trebate pročitati. Pa evo, drago mi je da ti se dopada. Ono kaj sam ja vrlo brzo kao, evo, nagrađeni putopisac, sad to mogu i reći, nagrađeni putopisac, shvatio je kad mi je, ovu knjigu je izdao Fotoklub Čakovec, jer sam želio da imamo ukupnu nakladu i proces pod svojom kontrolom. Iako je bilo dogovora s nekim jačim nakladničkim imenima, međutim, kad si spomenuo Rostuhara, vrlo često on na svojem blogu piše o tome da
nikad više s velikim, jer oni M ti daju honorar prema onome kako oni misle da bi ti trebao dobiti, M nemaš kontrolu, M se ne bave marketingom, dakle naravno da je tebi stalo do tvoje knjige i onda sam zato odabrao Fotoklub Čakovec koji su pokrenuli putopisnu biblioteku, ali od jednog od tih urednika iz tih nakladničkih kuća sam naučio ono što današnji, čak ih neću nazvati niti putopiscima, često rade. Idu na putovanje, wow, tam je slap, tam je potok, u ovoj šumi sam svršio. I sad, to nije putopis. Putopis su te korelacije s lokalnim stanovništvom, propitivanje lokalne povijesti u odnosu na zašto je putopis bitno kodiran za naše hrvatsko tržište. Jer upravo to uspoređuje kako Amerika ima sustav u zaštićenim područjima, gdje mi još moramo raditi da bi jednog dana imali sustav. Ne samo milijune posjetitelja, nego sustav. Da ti na ulazu u park vidiš da si došao u sustav. Tako da, da, to je, ja puno istražujem prije putovanja, puno fotografiram na samom putovanju. Da, su prekrasne. I to je ritam koji današnja publika može, ona ne može čitati roman od 500 stranica da nema nekakvu vizualizaciju. Zato ja na svakoj petoj stranici, a negdje i češće, imam fotografiju koja ti govori više od 1000 riječi, kako sam ja to, kako me jedna sova pratila po jednom parku i tako dalje i tako dalje. Dakle, treba istraživati, treba puno čitati, treba kartu čitati, lokalca pitati i ne treba, dakle, naravno da smo na putovanjima svi oduševljeni onom trenutnim adrenalinom, ali to nije putopis. Nije, još samo zaboravio sam reći čemu je knjiga o tvojim putovanjima u američkim nacionalnim parkovima, ti si ih obišao koliko, 40-ak? Pa da, to je uvijek taj problem kaj svaki američki predsjednik nadoda nešto, pa je to nemoguća misija obići ih sve. To nije problem, to je dobra stvar. Kad ih je bilo, da, kad ih je bilo 59, ja sam ih obišao 30, znači pola, sad ih već ima 62-3, opet sam manje od pola, nebitno. Ono što je specifično za mene je da putujem sa obitelji, supruga je doktorica geografije, tineđerka je također putovala s nama, tako da je to isto jedan bitan aspekt ove knjige. Ja nisam onaj tip, idem sad, planina je moja i ja sam sam i sam sam odgovoran za sebe. Rambo style. Ovo je drugčije, algoritam putovanja s obitelji je drugčiji i onda neke stvari drugčije percipiraš, doživljavaš, ima prednosti i nedostataka, ali ovo je obiteljski putopis. Je krasan putopis. Polako smo stigli do kraja. Vrijeme nam brzo, imaš puno stvari kojima sam htjela razgovarati, ali ipak dvije stvari te još moram pitati. Koliko imamo vremena? Koliko trajimo? Sat i dvije minute. Ok, super, još imamo za dvije stvari. Jedna stvar koju sam ja tek osvijestil čitajući tvoj putopis, a to je pojam divljine. Mm-hmm. I činjenica da mi zapravo tu divljinu na način na koji je ona i definirana i zaštićena i pojmenu u Americi, mi to nemamo. I generalno, i sam sam rekao da u Europi te divljine nema. To je sad jedno pitanje da samo približiš našim gledateljima što zapravo znači divljina i koja je razlika između divljine i prirode. Jer budimo realni, najposjećeniji naš nacionalni park nije divljina. U onom užem pojasu, ne znam da li javnost zna, evo sad će naši tvoji gledatelji saznati, manje od 1% ukupnog područja Nacionalnog parka Plitvička jezera je ona zona posjećivanja. Ono, 16 jezera, vlakići i brodovi. Manje od 1% ukupne površine parka. Dakle, Plitvice su 100 puta veće od onoga što posjetitelj vidi. Da, dobro. Tako da na području cijelog parka, a u ovoj eri sve manjeg broja Hrvata, ima područja na divljine koja bi mogli eventualno nazvati divljine. Ima područja na Velebitu. Sad nama iz ove ugode studija je o tome relativno lagodno govoriti, ali kad bi se ti u nekakvim snježno-mečavnim uvjetima izgubio na Velebitu, pa ne bi mogao doći do topline ili itekako bi rekao ima tu divljine. Dobro, svi da se ti to možeš izgubiti bez snježno-mečavnih. Naravno. Što je divljina? Ima puno definicija ovih službenih u razini zaštite prirode, ovih poetskih, uglavnom, najkraće rečeno, to bi bio prostor u kojem je čovjek tek prolaznik koji se ne zadržava. Znači, prolaznik s ruksakom, s fotoaparatom, s dalekozorom, koji neće reći, wow, kak je ovo super, ja ću tu napraviti 5 sa 5 temelj,
to više nije divljina. Uvjetno bi mogli reći je divljina ako je na svaki 100 km to nekako planinarsko sklonište za ove. Ali imaš tri gradacije prirode, dakle divljina, priroda i ovaj naš urbani okoliš. S time da smo svi više manje zapeli u ovom urbanom okolišu i više uopće ne možemo percipirati što bi to bila divljina i zašto je ona važna. To je prostor gdje nema trajnih ljudskih naselja, gdje priroda može funkcionirati po onim zakonima kako je vjekovno i funkcionirala, gdje imaš tu, neću reći zapovjednu liniju, ali ovu predatorsku liniju, vuk, zec, pa dalje. Od malih biljojeda do vuka pa do razlagača i tako dalje. Sad klimatske promjene mogu biti taj veliki utjecaj, pa onda ne možemo reći da nema direktnog ljudskog utjecaja, ali tamo gdje je čovjek zapravo samo prolaznik. I to je možda jedna od sljedećih stvari kojima ću se malo dublje baviti kad jednog dana više ne budem ravnatelj, da si uzmem sabbatical godinu, znači koja nije svojstvena bilo kojem drugom sektoru osim sveučilišnim profesorima. Međutim, možeš u školi. Da, trebala bi mi sabbatical godina da odem pogledati, jer opet Amerika je najžešće i razvila taj sustav zaštite divljine. Da li sad, osim Amerike ima sustav zaštite divljine? A gle, imaš sustave koji su sustavi zato jer nisu sustavi i zato jer nema stanovnika. Sibir je jedna ogromna divljina. Ok, igrom slučaja. Da, igrom slučaja. Oni svoja zaštićena područja zovu, zanimljivo to zvuči i u našem jeziku, zapovednik. Njihovo zaštićeno područje se zove zapovednik. Dakle, neko je zapovjedao. Dakle, to su ogromna prostranstva, ima divljine svugdje u svijetu, ali ne u ovoj gusto naseljenoj Europi. Nisam izučavao koliko je Kina, s obzirom na svoju milijardu stanovnika, Indija definitivno ne, ali uvijek ti možeš naći nešto što je na rubnom, u onoj rubnoj zoni između prirode i divljine. Dakle, ima neke infrastrukture, pići možda transsibirska željeznica, znači imaš infrastrukturu, ali čovjek po njoj samo prolazi. Ona nekakva mala naselja koja prodaju sendviče tim ljudima koji putuju vlakom, a onda opet 500 km ničega. Razumiješ, to je, dakle, nema divljine, mi ju ne možemo pojmiti tu gdje živimo. Da, u Europi nema, niti ne može biti više. Tako je, tako da to je ta gradacija, divljina, priroda, urbani okoliš ili recimo ove velike gradske betonsko-asfaltne konstrukcije, gdje nažalost živi sve više i više stanovnika, pa onda ne može imati pojma ni što je priroda, a kamoli divljina. Uglavnom, Thoreau, jedan mislioc, čija knjiga Walden je prevedena na hrvatski, već čak u tri izdanja, je u jednom svojem malom eseju je rekao: u divljem je spas svijeta. I on se smatra jednim od začetnika čak hipi pokreta, iako je živio puno stoljeće prije hipi pokreta, ali još uvijek izučavaju tu njegovu sintagmu zašto je u divljem spas svijeta. A onda opet jedan koji je profesor i pisac koji je ostavio značajnog traga u kulturi Zapadne Amerike, je napisao da su nama ti divlji prostori nasušna potreba u onoj Maslovljevoj piramidi na nekoliko načina. Ne moramo čak nikad ni kročiti u njih, ali je bitno da znamo da smo ih kao civilizacija ostavili, da negdje možemo naći katedralu duha, da to nije religiozna katedrala, građevina, ili da znamo da postoje, da ako se nam vtrgne ili da ako nakon ovog asfalta i betona poželimo utići pomalo duhovne hrane, da imamo gdje. Evo. I s tim smo došli do mojeg zadnjeg pitanja. Nacionalni park, park prirode, koji bi ti preporučio gledateljima da svakako posjeti u Hrvatskoj? Pa ja ću svakako uvijek zagovarati i ta moja preporuka sad neće rezultirati milijun posjetitelja, ali ono što ja doživljavam kao nacionalni park koji je i dovoljno vrijedan, ali i dovoljno izoliran da dobro balansira s brojem posjetitelja je Risnjak. I Risnjak je zapravo, tko zna, možda me i buduća karijera odvede do Risnjaka. Tamo se nedavno dogodila promjena na ravnateljskom mjestu, je došao kolega mojeg godišta, dakle, uvjetno rečeno, mlađa generacija, politički ne profiliran, u smislu nije ga postavila politika da bude tamo nečiji igrač, nego uistinu struka, šumar. Ima dobar omjer šuma, livada, ima sva tri velika predatora, to je ono što je meni bitno, vuk, ris, medvjed.
ima najljepše krško vrelo izvore rijeke Kupe u Hrvatskoj, dakle to je jedina rijeka koja izvire i završava u Hrvatskoj. Uglavnom, posjetitelja ima taman toliko da je povremeno sretneš nekoga da vidiš da nisi sam u toj ljepoti, ali puno, puno manje nego na Plitvicama, Krki ili negdje drugdje da ti naruši kvalitetu zbog koje si ti uopće došao u park. Manje, pa čak i manje nego na Sjevernom Velebitu. Nije Risnjak nikad sebe profilirao kao park koji želi veliki broj posjetitelja i to je u redu. Da. Sad, koji je razlog bio tome, o tom potom, ali to je u redu i zato je Risnjak... Znači, Risnjak, slažem se, apsolutno, prekrasno, treba... A, recimo, park prirode. Park prirode bi preporučio Kopački rit, ali iz jednog ovako prozaičnog razloga, što na rubu tog parka, u jednoj pustari, zguglajte što su pustare, Zlatna greda, a moj dobar prijatelj iz ere ekološkog pokreta, Jasmin Sadiković i udruga Zeleni Osijek su napravili nešto što je rijetkost u Europi, dakle u jednu pustaru koja službeno prema statistici stanovnika ima tri, ali i ta tri su u među popisu umrla. Tri stanovnika, ne 3000. Tri stanovnika službena, ali i tih više nema. To su ovi koji glasaju. Ne, umrli su u međupopisnom razdoblju. Oni su tamo revitalizirali tu pustaru, to su mjesta gdje je stanovništvo radilo na velikim tim poljoprivrednim ekonomijama i napravili prvu ekoturističku agenciju u Hrvatskoj, ali ne na način da se ne čuje ovo eko. Naglasak je na ovo eko. Turistička agencija je samo model po kojem su se mogli registrirati da rade taj prirodi bliski turizam. Dakle, da ti dolaziš u Kopački rit, da promatraš jelene, divlje svinje, ptice, da se voziš kanuom po Dunavskim rukavcima, ali na održiv način. Dakle, oni su složili, a sve iz sredstava različitih svjetskih i europskih fondova. Dakle, Republika Hrvatska je puno premalo tu uložila i čak štopala na nekim razinama taj projekt, ne direktno Republika, da, nego kroz svoje institucije, da bi sad najveću točku na i tom cijelom projektu i ideji dao princ Charles, kad je prošle godine boravio u Hrvatskoj. Ovo je princ, pravi princ Charles. Ovaj. Jedan jedini. Great Britain. Kad je bio u Hrvatskoj, jedino mjesto koje je posjetio u Osječkoj Baranjskoj županiji je bila ta Zlatna greda, do koje se moraš 45 minuta voziti iz Osijeka po malim uličicama da bi došao tamo čak gdje ni Tito nije lovio. Dakle, Kopački rit, ali kroz prizmu doživljaja lokalnog vodiča iz Zlatne grede. Sad ti moram neke reći sa jednim laganim šmrc. Nisi bio. Ne, nisam bio, ali smo imali dogovoreno ove godine za 2. i 3. lipanj da idemo s sindikalni izlet, upravo Zlatna greda, aktivnosti, taj dio, ali eto, došli je virus, ne idemo nikud, bit će još vremena. Hvala ti puno na gostovanju. Kad smo kod parkova prirode, još samo da ja dodam jednu svoju impresiju. Meni je bilo nevjerojatan doživljaj dolazak u Lonjsko polje u vrijeme kad je šuma pod vodom. Taj prilaz, da sam prvi i jedini put zapravo vidio šumu pod vodom, fenomenalno, mislim se nekakve se isplati. Vidjeti koga interesiraju šume, okej. Da, ljudi će reći, pa to je Florida. Nije, ima toga kod nas. To je i u kontinentalnom dijelu Hrvatske ove šume uz Dravu nekad bila sasvim normalna pojava, ali sam si rekao, malo kanaliziranja, malo isušivanja. Da, ništa. Siniša, hvala ti puno na gostovanju. Ljudi, planirajte svoje izlete obiteljske, školske. Posjetite međimursku prirodu, odite, vidite zapravo koje stvari se tu štite, doprinesite malo bolje realizacije, kupite neki suvenir, pogledajte knjige, zguglajte. U svakom slučaju, čuvajte prirodu.